250 godina. Što vidimo? Vidimo grad pun proturječja, u naciji punoj proturječja. Vidimo najbogatiju zemlju u povijesti svijeta, u kojoj djeca idu spavati gladna, dok prvi bilijunaš na svijetu žudi za još više. Oni su nevjerojatni, dobri, ljubazni i velikodušni ljudi, uvijek spremni pomoći prijatelju ili susjedu u nevolji. Nitko nikada nije dao više u dobrotvorne svrhe, okončao više gladi, izliječio više bolesti ili učinio više za uzdizanje čovječanstva od Amerikanaca. I nijedna zemlja to nikada neće moći nadmašiti. 250 godina Amerike. To bi trebao biti nevjerojatan događaj. Ipak Mamdani, znaš, islamistički gradonačelnik, odgovoran za preuzimanje New Yorka, ne samo da snima videe kako bi demoralizirao američki narod i podsjetio ih koliko je njihova zemlja užasna, unatoč činjenici da je on taj koji ima koristi od svega što Amerika ima za ponuditi. Njegova supruga odlučila otputovati tijekom ovog vremena slavlja na događaj vezan uz Kuran u Španjolskoj, na islamski wellness retreat. A ako vam to doslovno ne govori sve što trebate znati o ove dvije lude osobe koje su preuzele New York, onda stvarno ne znam što bi vam moglo reći. I reći ću vam ovo. Ljudi se ne suzdržavaju, a posebno ne predsjednik Trump, koji je odlučio prozvati ovo ludo ponašanje. Zapamtite, ako vas žele demoralizirati, to je zato što vas žele učiniti slabima. A Mamdani je postavljen u New York kako bi pokušao preuzeti Ameriku. I sada kada ste na svojoj 250. obljetnici, u vrijeme velikog slavlja, svi morate prepoznati prijetnju točno onakvom kakva jest. Čak ni na ovu veliku obljetnicu ovaj čovjek nije mogao reći ništa pozitivno o Americi. Videozapisi, snimke su potpuno lude. Mislim, samo poslušajte ovog ludog čovjeka koji je nekako uspio biti izabran. Naravno, započinje video ne sa svojom suprugom za stolom Georgea Washingtona, okružen islamistom. Svim tim različitim tipovima imigranata, još jednim islamistom. Tipovima imigranata kako bi nešto dokazao. Poslušajte što želi reći. Dok obilježavamo 250 godina, što vidimo? Vidimo grad pun proturječnosti, unutar nacije punoj proturječnosti. Vidimo najbogatiju zemlju u povijesti svijeta, onu u kojoj djeca idu spavati gladna, dok prvi trilijunaš na svijetu žudi za još. Vidimo monopole koji dominiraju svakom industrijom i oligarhe koji kupuju izbore. Vidimo maskirane agente koji teroriziraju naše ulice, jedu hranu koju su pripremili naši susjedi bez dokumenata prije nego ih odvedu u neobilježenim kombijima. Vidimo naciju čije je ogromno bogatstvo izgrađeno rukama onih s žuljevitim prljavim dlanovima. Onih koji mukotrpno rade u tvornicama i klešu kamen. I vidimo naciju koja je dopustila da se toliko tog bogatstva umjesto toga zadrži u nježnim rukama nekolicine odabranih. Kako izgledaju njegove ruke? Njegove ruke djeluju vrlo meko, kao da je on jedan od te odabrane nekolicine. Ironija ovog čovjeka koji ne zna matematiku, iako je gradonačelnik. A on proziva izbore kao lažne jer su ih kupili oligarsi. Kad je on islamist koji je postavljen u New Yorku, to je smiješno. Ali jesi li čula? Jesi li čula sve što je rekao? Sve je to bilo osmišljeno da te demoralizira, da zvuči kao kako možeš živjeti u zemlji u kojoj sada ima trilijunaša. I tu su ti ljudi koji su ilegalno došli. Ali to nije važno. Oni se uklanjaju. Kako možeš slaviti tako strašnu zemlju? Naravno, primijeti kako svi mašu američkom zastavom u slavlju. Ili što god ovo bilo. Meni to više izgleda kao jad nego kao uzbuđenje ili sreća. Izgleda li itko od ovih ljudi posebno sretno? Ne. I to ti je znak. To ti je znak da oni nisu ovdje da učine nešto dobro za Ameriku. Oni su ovdje da je unište. Opet, poslušaj njegove riječi. Dok obilježavamo 250 godina, što vidimo? Vidimo grad pun proturječnosti, unutar nacije punoj proturječnosti. Vidimo najbogatiju zemlju u povijesti svijeta, onu u kojoj djeca idu spavati gladna, dok prvi svjetski bilijunaš žudi za još više. Ne govori o činjenici da je taj prvi bilijunaš stotinama ljudi omogućio da postanu milijunaši i izvukao ih iz siromaštva, samo time što su radili za njegovu tvrtku i bili inteligentni. Također ne govori o tome da je i on sam imigrant. I on je također iskoristio ovaj represivni sustav
Ne samo da bi bio dovoljno bogat da postane gradonačelnik i oženi svoju suprugu koja rado nosi cipele od $100, ali on samo želi govoriti o ugnjetavanju. Kako je to strašno. Kako je to apsolutno strašno. I naravno želimo podsjetiti sve naše gledatelje koji su novi ili noviji u otporu da je ovo ono što oni rade. Islamisti koji žele osvojiti grad to rade tako što se udružuju sa socijalistima koji mogu gurati cijelu tu priču da je država najgore mjesto na cijelom svijetu. Tako ljudi postanu zbunjeni i onda izaberu te ljude koji zapravo mrze socijaliste i bilo koga. Oni mrze sve. Oni mrze svakoga tko nije islamist. To je jednostavno. To je lako. Ali da se vratim na pitanje islamista. Mislim, ovdje je supruga Mamdanija, jer ona apsolutno nije u tom videu, kao što možete vidjeti. Supruga Mamdanija, Ramah Duvadži, napušta američku 250. godišnjicu zbog islamskog duhovnog wellness povlačenja u Španjolskoj. Istinita priča, umjesto da bude ovdje, usput. Ovo je kao video od 5 ili 10 minuta i on samo nastavlja demoralizirati Amerikance. Previše naših vođa ne vjeruje u viziju ove nacije kao utočišta za progonjene, već radije kao one koja progoni one koji traže azil. Vidiš, dosadno. On priča o tome kako su progonjeni. Pogledaj ga. On je prokleti gradonačelnik New Yorka i sjedi tamo i govori kao, tako je strašno. Dok obilježavamo 250 godina, što vidimo? Ne mogu ga zapravo slušati, a da ne poželim isto. Poslušaj ovo. Gradonačelnik New Yorka, Ramdais Rafe Ramaduvai, preskače američku 250. obljetnicu ovog tjedna zbog islamskog duhovnog wellness povlačenja na španjolskom otoku Majorka, umjesto domoljubnog slavlja. Kako doznaje The Post, sirijsko-američka umjetnica Ramdais Rafe Ramaduvai, odrasla u Dallasu i školovana u Dubaju, koja već dugo kritizira Sjedinjene države, uočena je u ponedjeljak na međunarodnoj zračnoj luci New York kako ulazi u avion za 8-satni let prema Majorci. Ona ide na rasprodano povlačenje koje organizira Women's Sanctuary, a sudjeluje kao ilustratorica i keramičarka za Prophets Artists in Residence. Znate na što mislim? Vrlo važno. Naravno, važnije od sudjelovanja u američkom slavlju. Planovi za povlačenje uz Kuran koštaju $3.400 za goste koji prisustvuju. Počinje u srijedu i traje do ponedjeljka, a vrti se oko svetog cvijeća spomenutog u islamskim tekstovima kroz umjetnost, botaničke radionice i duhovna promišljanja. Prema web stranici grupe, u redu, Duvadži je zatim planirana da pomogne u organizaciji još jednog rasprodanog povlačenja za organizaciju Women's Sanctuary u Francuskoj, koje će se održati od 9. do 12. srpnja pod nazivom Marija u Kuranu i detaljno istražuje svijetlu ostavštinu Marije, najpoštovanije žene u Kuranu. Možemo li samo razgovarati o činjenici da kada je tvoj muž gradonačelnik New Yorka, ne, povlačenje s cvijećem u Španjolskoj nije važnije od proslava. Ali naravno, ako si Ruma Duvadži i doslovno mrziš Izrael i mrziš Ameriku. Ne znam zašto sam to upravo rekla. To je freudovski lapsus. To je samo zbog riječi koje su ovdje. Nevjerojatno je vidjeti kako su ti ljudi zapravo došli na vlast. Konzervativni komentator i komičar Aaron Wexler objavio je u petak fotografije svoje hladne supruge kako sjedi na United Gates Airline. Pogledajte ovo. Ovo je objava. Gdje je to? Smiješno je kako je Zorah Mamdani govorila Njujorčanima da smanje klimu, dok se njegova supruga Rafe Ramaduaj ukrcavala na let za zabavu na Majorci. Podsjetnik da je ne mogu označiti jer je izbrisala svoj račun nakon što su otkriveni nevjerojatno uvredljivi tvitovi. Šampanjski socijalisti. Da, to je ta grozna, odbojna žena. I zaista je odbojna. Ako samo malo pogledate u njezinu prošlost. Evo je ovdje. Evo je, doslovno, na yoga muslimanskom retritu, koji košta $3.400. Možete li to zamisliti? A njezin muž priča o socijalizmu, promovira socijalizam. Možete pogledati ove cijele videozapise ako vam je stvarno jako dosadno i želite izgubiti razum. Ali hajde da vidimo kako je Trump odgovorio, jer naravno on uvijek ima nešto za reći. Naša prava ovdje nam je dao Bog koji nas je stvorio i ta prava neće biti povrijeđena. Amerikanci vjeruju u oslanjanje na vlastite snage. Na uspjeh ne gledamo sa zavišću. I kažem da su neki ljudi zavidni, a neki nisu. Nego s divljenjem. I zaslužujemo to. I uvijek ćemo to zaslužiti. I uvijek ćemo to poštovati. Mi smo nevjerojatni, dobri, ljubazni i velikodušni ljudi. Uvijek spremni pomoći prijatelju ili susjedu u nevolji. Nitko nikada nije dao više u dobrotvorne svrhe, okončao više gladi, izliječio više bolesti
ili učinio više za uzdizanje čovječanstva od Amerikanaca. I ni jedna zemlja to nikada neće moći nadmašiti. Ovako izgleda kada ste stvarno za Ameriku. Kada govorite o tome koliko je Amerika sjajna i koliko čini dobre stvari i trebali biste to slaviti i biti ponosni na to. Mi smo ponosni na to, znaš? A ne ono da je ova zemlja najgora, zato što sada imamo bilijunaša. Bilijunaša koji je stvorio mnogo milijunaša, jer tako matematika funkcionira. Sad! Hvala. Tako je. Amerikanci poštuju izvrsnost. Divimo se odvažnosti. Poštujemo ambiciju. Mi smo nacija sanjara i vjernika, ratnika i istraživača, ljudi od dijela i boraca. U svakom ljudskom pothvatu Amerikanci vide natjecanje koje još nije završeno. Ono što je snažno može postati još snažnije. Ono što je brzo može postati još brže. Ono što je veliko može postati još veće nego ikad prije. I to se upravo događa s Amerikom. Pokažite nam planinu i mi ćemo se jednostavno popeti na nju. Pokažite nam ocean i mi ćemo ga jednostavno preći. Pokažite nam problem i mi ćemo ga jednostavno riješiti. Pokažite nam zadatak koji svijet naziva nemogućim i Amerikanci će ga obaviti. Amerikanci su snažni i uvijek spremni čvrsto se zauzeti za dobru stvar. Cijenimo pravdu, poštenje, obitelj, iskrenost i ljudsko dostojanstvo. Za razliku od društava temeljenih na klasi, klanu ili plemenu, svakog građanina vidimo kao pojedinca jednakog pred zakonom i jednakog pred očima Gospodina. Nevjerojatno mi je da stvarno postoje ljevičari koji misle da je Rama, odvratna žena s još gorim mužem, bolja za Ameriku od ovog čovjeka. Doslovno mi je nevjerojatno. Svi ste ludi ako još uvijek nasjedate na laži. Ona je u Španjolskoj na islamističkom botaničkom povlačenju za $5.000 gdje reže cvijeće, dok vam njezin muž ovdje priča kako je vaša zemlja odvratna, raspada se i užasna je. A imate vođu koji vam govori o nevjerojatnim stvarima kojih ste dio. I vi birate biti dio ovoga. Tako nevjerojatno glupo. Hvala vam na pažnji u vezi s ovim pitanjem.